Pun mjesec u Vodoliji, koje puteve nam otvara, neobična energija nas očekuje od 3. augusta. U nastavku saznajte što vam donosi pun mjesec u znaku Vodolije. Pun mjesec u znaku Vodolije osvjetlit će nebo između 3. i 4. augusta, pozdravljajući svojim sjajem otvaranje portala Lavlje kapije koje će se dogoditi 8. augusta. Pun mjesec nam uvijek osvjetljava određene stvari, pomaže nam da pronađemo istinu i proširimo naš način razmišljanja. Ako su neke stvari u našem životu maglovite ili nejasne, pun mjesec vam pomaže da lakše pronađete odgovore za kojim tragate. Uran, planeta buđenja i promjena, veoma je aktivna pod ovim punim mjesecom. Uran je vladar Vodolije, ali on također u periodu punog mjeseca kreira kvadrat sa Suncem na 90. stepenu, što donosi nestabilnost i osjećaj gubljenja tla pod nogama. Očekuje nas mnogo promjena, stvari oko nas se kreću i pomjeraju, zbog čega se osjećamo nesigurno i nestabilno. Teško ćemo pronalaziti put kojim treba da krenemo zbog mračnog utjecaja Urana. Ipak, ta energija nije tu kako bi uzdrmala naš život, već nam pomaže da otpustimo stvari koje nam više ne koriste ili nam čak donose nemir. S druge strane, pun mjesec nam pomaže da se nježno prepustimo toj energiji i otpustimo određene stvari bez straha. Sada imate priliku da osvijestite čega se plašite, kojih misli, kojih vjerovanja, okolnosti i stvari. Ovaj pun mjesec traži način da vam raščisti put i da osvijestite svoja vjerovanja, loše ideje, neprijatne okolnosti i iskustva. Pomaže vam da u novi ciklus uđete očišćeni od negativne energije. Pod ovom energijom punog mjeseca u Vodoliji važno je da pustite stvari da idu svojim tokom, umjesto da kontrolišete ono što ne možete kontrolisati. Ova turbulentna energija Urana također služi za drugu svrhu, buđenje energije naše duše. Kada se naša očekivanja poremete, to nas tjera da vidimo stvari u novom svjetlu i da drugačije osjećamo i sebe i svijet u kojem živimo. Ovo može pokrenuti buđenje i dolazak do novih saznanja i mudrosti. Uran nas potresa kako bi nas probudio i pokazao nam neki novi i viši put. Utjecaj punog mjeseca i promjena energije već se osjeća. Već od danas će mnogi biti u fazi razmišljanja o svojoj budućnosti, karijeri, porodici. Imaće i neke ideje kako unaprijediti ta područja ili kako postupiti u datoj situaciji. Ovaj pun mjesec je drugačiji i energetski otvara vrata, uvodi u 2021. godinu i sada kroz avgust pokazat će nam tematiku promjena, smjera i onoga što ćete živjeti u 2021. godini. Osvjetlit će i donijeti spoznaju vašeg budućeg cilja, potencijala i životne svrhe, no osjetljivo je i ono što treba spoznati i otpustiti. Otpuštanje i spoznaja za većinu će biti iznenađujuća, šokirajuća, možda malo i nepredvidiva, ali je nužna, jer donosi oslobađanje i iznenadni razvoj situacije koji niste predvidjeli da dolazi. Sa ovim energijama mnogi otpuštaju situacije i osobe sa kojima su stagnirali i na neki način već su bili zaglavili. I upravo ove energije će pokazati svakom područje vlastitog rasta.
Samo otpuštanje može izazvati iznenađenje, šokove, pa i nepredvidive situacije ovih dana, ali to je način da potakne svaku osobu koja je godinama nezadovoljna na nekom životnom području, a nema snage niti hrabrosti nešto promijeniti. Ove energije donose kulminaciju i pucanje onoga što više ne ide i što se više ne može trpjeti. Donose novo, nove informacije, izbore, opcije koji se poduzimaju za ubuduće. Donose i dozu unutarnjeg inata na način, baš sada hoću i mogu učiniti nešto. Zanimljivo je da će se mnogi sada osvijetliti, doći do spoznaje i progledati kada su njihovi odnosi u pitanju, bilo da su porodični, partnerski, poslovni ili samo prijateljski. Prihvatit će ono što im nije bilo jasno, ono što je bilo prikriveno, i sada spoznaja bi mogla biti iznenađujuća, poput praska. Zapravo tu se dugo sakupljao pritisak, energija se potiskivala i kada se naglo oslobađa može biti bučna i iznenađujuća. Mnogi će imati i rasprave i razjašnjavanja unutar porodica, poslovnih odnosa, ali i unutarnje monologe i rasprave sami sa sobom. Moj savjet je da stanete na loptu, ne pretjerujte, jer narednih dana je puno nervoze, uznemirenosti, mogućih sukoba i nepredvidivih situacija. Kod mnogih će se podići i strahovi za budućnost od promjena, strahovi iz djetinjstva koji nisu otpušteni, ali je prisutno i puno kolektivnog straha koji djeluje i na individualnom planu. Mnogi će ovih dana imati poteškoća sa nesanicom, a snovi mogu biti teški i konfuzni. Ovo su vrlo brzi i dinamične energije, događaji, misli, planovi i promjene planova. Ovih dana će se brzo izmjenjivati sve to. Ono što je bitno jeste da upravo sa ovim energijama ide otkrivanje i prepoznavanje istine. Istine naše o nama, istine o nekom odnosu ili o nekom životnom području gdje ste zapeli kolektivne istine. Tako da je i na kolektivnom planu naglašeno otkrivanje laži, manipulacija mračnih radnih moćnika i vlasti, što može izazivati šokove, nevjericu i na neki način prasak, koji će zapravo biti pokretač prave pobune masa od jeseni. Ove dinamične i snažne energije ovih dana mogu donijeti nagle promjene vremena, oluje, potrese, vulkane, pa i iznenadne političke potrese. Šaljem vam ljubav. Autor Josipa Andrić. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.